Dakle, pitate li o primjeru? Itekako je primjer. Onet koji je to pitao, koji je došao do tog straubalnog otkrića, dobio informaciju. Gdje sam? Trenutno u Zagrebu. Gdje sam bio prije ploča? Još je dobio bonus, čapa. I komentar na slučaju Petra Petičića. A to je full package. Dakle, to je paket na ražman za mene. Što možete više, mislim, sve ste dobili. Ja sam rekao da ste bili na skijenju. Dobro, jeste dobili priopćenje od Nikole Jevića. Šta piše tamo? Pa dobro, ovdje nije dobro da vas čuo kad ste mu govorili. Pa je to... To je osoba, dakle, koja vrlo, vrlo suvereno interpretira. Recimo, ne iznosi potpuno pogrešne podatke o prijevozu koje je platio navodno, kako se zove, Petra Petičića u Zagrebu, kao da je to opće tema. A da nije plaćao još i prirez, završio bi stvarno zatvor. Stvarno bi ga okužili kao što su okužili Tomislava Dragičevića. Ovdje je vjerojatno potrebno da nekog još uvijek. Šta niste dobili od nekog uvijek? Jesam li bio tamo? Bio sam. Kad sam? Gdje sam u trenutku pisanja priopćenja? U Zagrebu. Dakle, iz toga je ono indukcijom ili dedukcijom zaključio se da sam tamo bio 3 sata, da sam pojeo pečeno pile i da sam bio na Lang Laufu. To je Hrvatska radna svima pa vas to je zapravo pitanje. Vi ili Hrvatska? Ja. Uvijek ja, a šta sam još platio, to nije pristojno. Dakle, opet me to pitate. Zašto me ne pitate? Rekao sam da sam bio na skijanju 3-4 dana predvršenja. Zašto me ne pitate tko mi je tu platio trošku? Samo malo, pitajte me. Dakle, pitajte me jesam potkradan u državu. Ok, imate mi pravo. A to me niste pitali tada, nego pitate jer sam otišao na 3 sata u Kranjsku Goru i u Tarvizu. Jer su inače super stasi za Lang Laufu. Skeško treće, to preporučujem. Ja zapravo nisam ništa pitao, ali kad vi kažete da je smiješno da mi pitamo, mi moramo ipak investirati na pitanje. Zapravo me... Pitanje nije samo... Nije toliko zanimao do trenutka kad ste vi rekli da zapravo... Pitanje nije bilo tko je platio skip pas koji je prošao 45. Pitanje je bilo tko je platio trošku. A trošku je auto. Gori. Vaša osobna troška, ne trošku. A ne, to nije bilo, ne, to nije. Ali javnost ima pravo znati koliko je, ko plaća troškove, odnosno plaća Ajde me pitajte konkretno sada, dakle, dobili ste odgovor na sve, upitajte mi konkretno, naravno, mogu uvijek reći, to me ne možete pitati. Samo malo, je li vaš odlazak na skijanje, dakle, li vas išao na teret Hrvatske sportske povijek? Trajimo se ovdje, moj dolazak ovdje ide na teret Hrvatske sportske povijek. Ovdje je, neću reći koliko ljudi sam, koliko odgovor. 24 sata, 7 dana tijela. 365 dana u godini, 5 godina mandata, to košta. To košta svaki dan. Prema tome možemo... Ne, pa niste postavili pitanje. Dakle, to košta. Koliko je točno koštao put 200 nešto kilometara koji bi inače obavio sam svojim troškovima, da mogu i da smijem. To pitate upravo u godini. To ja ne znam. Međutim, postavljate mi pitanja koja su notna. To svi znamo. Dakle, predsjednik je 24 dana u Karusu. Ako se hoću negdje maknuti, želim li se maknuti od svoje kuće na 3 sata, ja sam potpravljen. Koliko to košta, pitajte Božinovića. Isto tako pitajte i za Plenkovića. Dakle, mi smo dvije osobe čiji rezervi zaštite usporedni. Kad idem na skijanje ili bilo gdje drugdje, kad idem za novu godinu na Krk, prijatelja iz djetinjstva, oni su sami. Gdje spavaju? Pa recimo u dio njih u kući. Ne bi trebalo. I u privatnoj kući, bez troškova. Ali o tome ne razmišljam, nego želim da stvari budu jednostavnije za njih. Ostatak mora biti negdje smješten, to košta. Rezultat toga, dakle ovo što, dakle sugestija je da se ne biće mi stavio. Nikad. Ko je platio ručak na kojem smo bili kod Željava, da bi vidjelo 50 ljudi? Ja sam ga platio. Za sve. Jer to ne radim svaki dan. Okay. A to je bilo pitanje. Ljubim, a to nije bilo pitanje. To nije bilo pitanje. Dakle, znamo da plako se plaćaju troškove. Nije točno, pitali ste tko je platio troškove. Da me netko pitao tko je platio skijašku kartu, tko je platio pivo na 300 metara, da bi znao da me to pitate, imao bi svoje mišljenje o vama, pogledao bi vas u sjednice, ne bi ništa komentirao, ali niste me to pitali. Odnosno, niste pitali ništa. Jedan portal je pitao. Tako. Portal je pitao. Dobili su vrlo precizan odgovor. Da su pitali ko je platio kartu, ja bih rekao ja. Da su pitali ko je platio pečeno pivo. Kod Žerjava imate fenomenalne piščanice. Ako su pečeno da bi ja sam platio.